Hrvatskoj je nužna potpuna transformacija svih javnih politika prema politikama koje će zemlju izvući iz dugogodišnjeg ekonomskog i društvenog propadanja. Proteklih godina Hrvatsku su vladajuće strukture pozicionirale na začelju zemalja Europske unije prema svim parametrima. Nikakve parcijalne i kozmetičke promjene ne mogu nas izvući iz duboke društvene i ekonomske krize, već hitna, konkretna rješenja, poručio Lovrinović. Zalažem se za sljedeće. Pod jedan, ukidanje poreza na mirovine svima. Tijekom rada, svatko iz svojih dohodaka država mu je uzimala porez i prirez. Oporezivanje mirovina je ponovno oporezivanje. To je, gospodo, oprostite mi na ovom ovdje uvaženom skupu, to je jednostavno otimačina, da ne kažem jednu goru riječ. Posebno u ovim teškim vremenima, ljudi koji imaju male prihode, male mirovine, još, znači, postoji jedan limit do kojeg se ne plaća, nakon toga plaća. Dakle, ukinuti poreze na mirovine svima. O tome ću govoriti poslije opširnije. Drugi prijedlog i rješenje mjera, preuzimanje deviznih rezervi od Hrvatske narodne banke i stavljanje u funkciju strateških investicija i obnove uz isključivi nadzor predstavnika građana i odluke, dvotrećinske odluke u Saboru. Znači, o tome ću reći vrlo precizno. A vidjet ćete što se ovdje krije. Treće, pokretanje projekta kriptokune te preispitivanje namjera Europske središnje banke u vezi namjera uvođenja digitalnog eura, koje se priprema već krajem ove godine. I četvrto konkretno rješenje, napuštanje drugog mirovinskog stupa kojeg izjeda inflacija u protekle dvije godine od 130 milijardi kuna imovine, ukupna inflacija, čak ako uzmemo i ovu službenu, koja je niža od 20%, inflacija je pojela 26 milijardi kuna iz drugog mirovinskog stupa.